Posvećeno naravno Gracijeli. Zove se ispod jednog romaničkog portala pred slikom Gracijele. Ispod jednog romaničkog portala ona grli jorgovane, nježno, kao što ni zemlja to ne zna. Oči joj od lica pobjegle, zakoračila u cvijeće, mudrošću, kojoj ne treba razuma. Koje li se lude noći to iz blata pomakla, a da nitko nije čuo?